To je jedan kratki video, to jest ne znam sad do duše koliko će trajati, ali oslikavanje bijelog biskvita. Znači prvo ću se sada s olovkom napraviti skicu šta ću crtati. Ja ću danas crtati cvijeće. Tako, imam zdjelice u tri veličine. Ono što sam govorila u prethodnim videima, ja za svaku boju imam svoj kist, zato da ne ispirem previše i da ne miješam boje i da ne moram stalno razmućivati. Okrugli mekani kist. Ovo je žuta podglazurna. Uzmem boju s kojom ću oslikavati cvjetove, to jest latice. U ovom slučaju danas je to crvena. Malo ću prekontrolirati gustoću na poklopcu da vidim da li mi je dovoljno gusta, to jest da li mi je dovoljno rijetka. Malo mi je čak možda i pregusta. Čim se kist počne lijepiti za biskvit, znači da je boja možda malo pregusta. Pa se može razrijediti sa vodom. Znači ono što je bitno kod oslikavanja bijelog biskvita, svaki potez kista se bude vidio, ne sada, nego kada se predmet poglazira. Znači sve ono gdje stanete, ponovo krenete s kistom ili nešto, to će se sve vidjeti jer biskvit prvo jako brzo upija. Drugo, ovo nisu engobe, ovo su podglazurne boje. Znači one ne upijaju, to jest upijaju još brže nego engoba. Ali ovoga, evo to je, tako da znate da se ne bi poslije bunili. Bijeli biskvit ili bijeli crijep, kako god hoćete nazvati, zahtijeva jednu određenu brzinu. Ovo je predmet vrčen na lončarskom kolu, onda ima ove valove u kojem je od prstiju nešto se vidi. Onda mi tu malo boje uvijek fali, ali sad ću ja ovoga, taj dio ispuniti. Ovako. Malo samo pažljivije. Evo i to je kao nekakav osnovni crtež.
I sad kad sam postavila osnovni crtež, sad ću uzeti svoju velebnu pumpicu za koju me svi uvijek pitaju otkud mi to. Znači, opet ponavljam, to je pumpica što koriste tatu majstori. Pijem kavu pa onda. Tatu majstori, oni s time, oni unutra stavljaju kanu. I onda s njom crtaju ljudima po tijelu. Ali ona je savršena jer ima ovaj metalni vrh kroz koji izlazi boja. Boja mora biti rijeđa, naravno ova pumpica, to jest vrh metalni je skroz tanak, mislim da je ovo 0,6 promjera. Tako da sad ćete vidjeti odmah i koju debljinu crte ostavlja. Ima i tanjih, ima i debljih, negdje na internetu možete potražiti. Mislim da sam negdje vidjela čak i da se prodaju tri u setu i onda unutra dobijete, znači dobijete jedan vrh i unutra dobijete dva ili tri čak nastavka koja onda možete koristiti jedan deblji, jedan tanji, pa onda ovisno o tome što radite. Ja ću se sad probati nekako namjestiti da mi bude sigurno to u rukama, jer ja to sve radim u krilu. Ja budem malo okrenula. Evo ovako. I sad krenem obrubljivati. Znači ova pumpica se ponaša ako se naravno ne zaštopa sa prašinom. Ako je biskvit obrisan i ako je sve u redu. Mada nakon nekog vremena uđe ova sitna prašina od boje unutra, onda ja to sa špenadlom ponovo odštopam. Svako toliko malo obrišemo mokru spužvu.
Evo ga. To je to. Igrajte se. Uživajte. Bok.